Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Afera Fimi Media dobila je sudski epilog. Sudsko vijeće pod predsjedanjem sutkinje Ivane Čalić donijelo je nepravomoćnu presudu u kojoj su Ivo Sanader, Mladen Barišić, Ratko Mačenk, Nevenka Jurak, Branka Pavošević i Hrvatska demokratska zajednica proglašeni krivima jer su pod vodstvom Ive Sanadera udružili radi počinjenja kaznenog djela. O jutros izrečenoj presudi i njezinim posljedicama za glavne aktere ove korupcijske afere razgovarat ćemo s našim gostima koji će se izmjenjivati u našem studiju sljedećih 50 minuta. Zato ostanite s nama uz četvrti program. O presudi i kaznama na samom početku emisije u reportaži kolege Darka Šokote koji je jutros sve pratio u sudnici Zagrebačkog županijskog suda. 2 godine čekali su presudu. Što očekujete? Samo pravdu. Presuda za najveću korupcijsku aferu kruna je USKOK-ova rada. Sudsko vijeće bilo je jasno. Svi optuženi su krivi. Prvo optuženi Ivo Sanader organizirao grupu ljudi koja ima za cilj počinjenje kaznenih djela. Izvlačili su novac iz državnih institucija i tvrtki preko agencije Fimi Media. Sanaderova obrana da je žrtva političkog progona sud nije impresionirala. Ova presuda je poruka da je politička korupcija zlo, da je zloupotreba vlasti za osobne probitke, materijalne, ali i sve druge sramotna, da se ne tolerira i u konačnici ne isplati. Česta obrana optuženih bila je nismo ništa znali. Sutkinja se retorički zapitala. Zar zaista nisu ništa znali? Famozne torbe s milijunima eura nosio je Mladen Barišić. Po sudu produžena ruka Ive Sanadera, osoba od punog povjerenja. Tražio se poslušni izvršitelj volje prvooptuženika. Bio je nedvojbeni autoritet u HDZ-u. Jedna svjedokinja ga je opisivala kao nadnaravno biće. I sam je govorio da može postojati samo jedan šef. Potom je to i slikovito opisao poslovicom da su čovjek i tovar pametniji nego samo čovjek. Nije za ovaj sud odlučno što je Ivo Sanader o svojim suradnicima mislio, ali je potpuno jasno što nije, a očito je da ih nije smatrao sebi ravnima. Nasmijalo je ovo objašnjenje Ivu Sanadera, no puno ozbiljnijeg lica slušao je sutkinju kada je kazala da se korupcijske posljedice njegove skupine i danas osjećaju u javnim tvrtkama koje su godinama doživljavali kao bankomat. Oni koji su glavu spuštali, oni koji su je okretali, oni koji su zatvarali oči i oni koji su šutjeli o tome. Svi su oni prešutno podupirali ovakav način funkcioniranja sustava te time pridonijeli njegovoj održivosti. Svime time, kazala je Čalić, HDZ je narušio povjerenje u sustav, a politička korupcija počela se doživljavati kao pravilo, a ne izuzetak. Kakva je to poruka građanima kada vlast krši zakone, a od onih koji su je izabrali očekuje da zakone poštuju? Neki optuženici su uz priznanje krivnje izrazili žaljenje. Čalić se zapitala koliko je to iskreno. Opustošenoj državi i osiromašenim građanima ne znači puno, neki bi ga gotovo mogli shvatiti i kao izrugivanje, imajući u vidu količinu novca koja je predmet optužnice. Ivi Sanaderu u izricanju kazne na ruku nisu išle mnoge okolnosti. Kao otegotno sud je prvo optuženome cijenio veliku količinu kriminalne volje koju je pokazao, izostanak svake kritičnosti prema svom ponašanju kojim je na najgori mogući način zloupotrebljavao svoj položaj i političku moć. Međutim, sve tomu nije bilo dovoljno, te je unatoč tome imao nezasitne apetite i potrebu za gomilanje materijalnih dobara, a to je činio na štetu svih hrvatskih građana, pa i onih koji su ga izabrali. Različite reakcije nakon presude, no zajedničko svima je da će se žaliti. Jeste vi zadovoljni ili niste? To nije kategorija nakon suđenja. Pa je tako proizašlo da je Ivo Sanader ipak bio odgovorna osoba Hrvatske demokratske zajednice, a što svi mi koji radimo taj posao jako dobro znamo da to nije točno. I da je on ovo što je poduzimao, ako je poduzimao s pozicije predsjednika vlade, a ne predsjednika stranke. USKOK će se konkretno žaliti na visinu oduzete imovinske koristi. I u tom dijelu ćemo naravno podnijeti žalbu, kao i u dijelu odluke suda o kaznenopravnim sankcijama koje su u konkretnom slučaju primijenjene. Čedo Prodanović kaže da se presuda temelji na Barišićevom nevjerodostojnom iskazu. Kao da nismo bili u istoj sudnici. 60 svjedoka je demantiralo iskaze Mladena Barišića. Biti jedan od naših... Dobro, on je rekao, gospodin Sanader? On je rekao idemo dalje, ko što govori svaki put. Je li ima novaca za dalje? Pa novaca, čuli ste kako stoji sa novcima, dakle pitanja... A onda ko će vas platiti? Pa to je to vama najvažniji problem. Vi se bavite malo to nije naš problem, ne vidim zašto je bio vaš. Pa bavite se sa svojim problemima. Problemi, odnosno žalbe osuđenih, idu na Vrhovni sud. Pravorijek se očekuje tijekom sljedeće godine.
Vidjeli smo uvodni prilog i sada pozdravljam našu prvu gošću, gospođu Jadranku Sloković, odvjetnicu Ive Sanadera. Dobar vam večer, dobrodošli i hvala što ste nam došli nakon, vjerujem, napornog dana. Dobar večer. Ivo Sanader osuđen je na ukupno 9 godina zatvora. Po pravomoćnosti presude treba vratiti 15,2 milijuna kuna. Jeste li očekivali ovakvu kaznu? Pa nismo očekivali ovakvu presudu. Mi smo u svakom slučaju, obzirom da, kao što smo već rekli, da nam se nekad čini da nismo bili u istoj sudnici gdje je i sutkinja Čalić, procjenom dokaza koji su provedeni očekivali doista da će ishod biti bitno bolji. Naime, mi smo doista pledirali na oslobađajuću presudu i smatrali smo da dokazi koji su provedeni zapravo ne ukazuju da bi se mogla na njima temeljiti osuđujuća presuda. Međutim, obrana često puta nema isti stav kao sudsko vijeće, a onaj dio koji nam je u stvari bio najproblematičniji je u stvari činjenica da je gospodin Sanader suđen da je primio onih 15 milijuna od Mladena Barišića. Vi ste se pridružili, odnosno postali ste, vi gospodin Prodanović, dio odvjetničkog tima kada je Ivo Sanader bio u zatvoru u Salzburgu. Puno se razgovaralo hoće li to biti samo gospodin Prodanović ili vi, na kraju ste oboje pristali sudjelovati u obrani. Jeste li u tom trenutku, na početku, kada ste preuzeli slučaj Fimi Media, očekivali da su toliki razmjeri ove korupcijske afere? Pa na početku mi zapravo nismo imali previše informacija. Počeo je postupak, taj prethodni postupak u Fimi Mediji. Dobili smo neke osnovne informacije, ali naravno da nismo znali niti razmjere toga, niti broj ljudi koji je u to eventualno bio uključen, niti smo znali koji će broj svjedoka biti izveden, niti smo znali da se radi o predmetu koji će trajati 2 godine u sudnici. Dakle, samo u sudnici smo bili sigurno 2 godine. Dakle, mi smo smatrali da se radi o jednom predmetu u kojem će se i tijekom istrage koja se vodila tada, odnosno tog prethodnog postupka, utvrditi određene činjenice i da to naravno neće imati ni po čemu ovakve razmjere, niti da će taj predmet biti tako obiman kao što se ispostavilo sada na kraju, da je došlo doista do predmeta koji je po svom obimu jedan od najvećih koji se vodi pred tim sudom. Jeste li u bilo kojem trenutku požalili što branite Ivu Sanadera? Pa gledajte, mislim da smo požalili u trenutku kada smo došli u situaciju da zapravo branimo u 7 kaznenih predmeta. Mi smo doista preuzeli obranu zapravo za samo jedan kazneni predmet i taj obim svih tih predmeta nas je na neki način zatekao. Radilo se o tome da smo u odvjetničkom timu zapravo samo nas dvoje, da taj posao ne može adekvatno raditi samo 2 ljudi, a da je broj predmeta doista rastao. S druge strane, našli smo se u situaciji da smo tjedno po 4 dana u sudnici i da zapravo ništa drugo nismo mogli raditi. Inače, to je naš posao, prema tome taj posao se sastoji od ovakve vrste predmeta. Samo kažem, doista nismo očekivali da ćemo biti, kao što se sad pokazalo, već 3. godinu u sudnici sa čak po 4 raspravna dana. Vratimo se suđenju i današnjoj presudi. Ako se ne varam, savjetovali ste Ivi Sanaderu da ne dolazi danas na izricanje presude. On je ipak došao. Obzirom da smo smatrali da naravno i uvijek postoji mogućnost da presuda bude takva, a on nije dužan prisustvovati proglašenju presude, mi smo mu jednostavno rekli da može, dakle, izostati sa tog ročišta i da to nema nikakvih konsekvenci. Međutim, on je htio vidjeti što će se dogoditi i naravno čuti obrazloženje sutkinje Čalić. U svakom slučaju bilo to loše ili dobro po njega. Vidjeli smo u prilogu danas nakon presude po izlasku iz Županijskog suda, bili ste ljuti. Je li ljut bio Ivo Sanader? Pa Ivo Sanader je bio razočaran presudom, on to osjeća kao nepravdu. Naime, već i nakon presude INA MOL Hypo, znači ove prve presude u kojoj je suđen, on je smatrao da zapravo se to suđenje prema njemu vodi po nekim standardima koji nisu adekvatni.
odnosno da se neka njegova prava konstantno krše. Da se to opet dogodilo u ovom predmetu, smatrao je da doista je ishod vrlo loš što se tiče njega, što je i nesporno. Međutim, on također kaže, kao što svaki put kaže, onako fajterski, idemo dalje i vidjet ćemo što će o toj presudi reći Vrhovni sud. Kako možemo žaliti čovjeka, u ovom slučaju Ivu Sanadera, koji ima evo toliko računa, čuli smo danas u izricanju presude? Pa on ima veći broj računa, međutim ja mislim da to nije ni na koji način dramatično, obzirom na činjenicu da je on prije nego što je počeo i preuzeo bilo koju od ovih funkcija u vladi RH, već tamo od negdje 1992. godine, bio u Austriji 13 godina zajedno sa suprugom, tamo su radili. Je li mogao zaraditi toliko baš za radnog vijeka? On se dosta često pozivao na svoj radni staž u Austriji. Naravno da je mogao, obzirom na vrstu poslova koje je radio. Kažem, on je bio vlasnik jedne građevinske firme, jedne trgovinske firme, imao je vrlo unosan posao sa tom pres agencijom. Dakle, radi se o nekom poslu koje je on uredno radio 13 godina i otkud je zapravo stekao najveći dio sredstava o kojima se u ovom predmetu radi. Naime, ne znam je li ste zamijetili da je on zapravo sve svoje nekretnine, dakle ovaj bitni dio imovine koju ima, stekao neposredno nakon povratka iz Austrije. On je 1992. i 1993. kupio, dakle, tu kuću u Kozarčevoj o kojoj se stalno priča, 3 stana. Dakle, sva 3 stana su bila kupljena prije nego što je on počeo se baviti politikom. I ovaj stan u Splitu u Riječkoj. Dakle, to je kupio bez ikakvog kredita i to je nesporno dokaz da je on tamo zaradio ozbiljan novac. Vratimo se dakle samom postupku, trajao je 2 godine. Jeste li zadovoljni načinom na koji je vođen? Tijekom samog postupka imali ste i dosta prigovora. Kod tih prigovora i ostajemo. Naravno, u više navrata, što se često puta tretiralo kao neka naša isprika za eventualni neuspjeh, mi smo ukazivali na to da ta društvena klima i društvena atmosfera u kojoj se suđenje vodi je apsolutno neprikladna, da se radi neka vrsta medijskog linča protiv Sanadera tijekom 3 godine, da su doista povlašteni mediji u suradnji i orkestrirani od strane USKOK-a i DORH-a dobivali materijale iz tajnih istraga, tajne iskaze, tajne dokumente i da zapravo se radilo o nekoj uzajamnoj sprezi. Što oni pišu neugodnije o Sanaderu i objavljuju takve stvari, to će njihova suradnja sa USKOK-om i DORH-om biti plodonosnija. I to ima svoje, zapravo sigurno je imalo svoj utjecaj i na sudska vijeća i na potencijalne svjedoke, čak i na svjedoke koji su svjedočili za vrijeme suđenja. Još samo da kažem da smo mi imali velikih problema dobiti određene ljude za svjedoke u ovom predmetu, a i veći broj svjedoka nam je odbio da dođe svjedočiti. U strahu ili? U strahu je, naravno, smatrali su da će određene konzekvence same činjenice da svjedoče za Sanadera biti loše po njih. Kao što ste vidjeli, vaša televizija je jučer u ovoj emisiji Fokus, što ja smatram apsolutno nepriličnim, dan prije izricanja presude napravila u udarnom terminu emisiju u koju je pozvala 4 ljudi, od kojih niti jedan nije bio na bilo koji način zagovornik, odnosno mogao prezentirati stranu Ive Sanadera. Ali presuda je bila napisana već u tom trenutku kad je išla emisija. Mi ne znamo da li je tu, se ne radi o napisanoj presudi, radi se o izreci presude. To je potencijalno moglo i nije moralo utjecati na samu odluku sudskog vijeća, ali kažemo moglo je, a i trenutak, bez obzira da li je bila napisana ili nije, je nepriličan. Dakle, kada vi u stvari aktivirate cijelu javnost u tom nekom pravcu sa takvim trogodišnjim bombardiranjem informacijama protiv Ive Sanadera, naravno da teško on ostvaruje svoje pravo na nepristrani sud i teško ostvaruje ta neka svoja prava u postupku. Mi doista smatramo da atmosfera cijelog suđenja u kojoj je prošlo i ovo suđenje, a i suđenje za Inu Mol, je apsolutno bila za njega loša. Kada gledamo dakle sve ove danas izrečene kazne u ovom postupku,
Jesu li, prema vašem mišljenju, one pravedne, pogotovo kazna zatvora za Mladena Barišića, glavnog rizničara stranke, 3 godine zatvora, ali nema financijske kazne? Pa sad što se tiče ovih kazni koje su izrečene svim drugim sudionicima postupka, dakle osim Ivi Sanaderu i zapravo HDZ-u, radi se o presudama koje su ishođene na temelju određenih nagodbi sa USKOK-om. To nisu presude koje odražavaju neku sudsku praksu u takvim predmetima, niti su takve kakve bi bile izrečene da takve nagodbe nije bilo. Dakle, radi se o onom principu koji je primijenjen onako drastično kod Čobankovića u predmetu Planinska. Ali ipak zanimljivo je što Barišić kao glavni rizničar ne mora vratiti nikakav novac. Pa mi ono što smo tvrdili tokom postupka da nema zapravo niti jednog dokaza da je Mladen Barišić novac koji je on skupljao na razne načine, što je sam priznao, je zapravo dao Ivi Sanaderu. Mi ne znamo da li je on taj novac zadržao za sebe. Odbijeni su svi dokazni prijedlozi obrane u tom pravcu, da se utvrdi, odbijen je i prijedlog da se utvrdi njegovo imovinsko stanje. Jer ako je analizirano imovinsko stanje Ive Sanadera, onda isto tako to moglo biti napravljeno u odnosu na Barišića, da se utvrdi da li je taj novac ostao eventualno kod njega. Dakle, odbijeni su neki takvi dokazi koji su mogli ukazivati na to da zapravo je dio novca mogao ostati kod njega. Osim toga, odbijeni su i određeni svjedoci na njegov način i stil života koji je nesporno bio daleko iznad onih 15.000 kuna koje je ostvarivao kao carinik. Još jedna, dakle, izrečena presuda. Direktorica Fimi Medije Nevenka Jurak dobila je 2 godine zatvora. Ona mora vratiti 2,5 milijuna kuna u proračun. Fimi Medija, dakle, tvrtka u kojoj je bila šefica, mora vratiti 11 milijuna kuna. Je li to adekvatna kazna kada gledamo stečenu imovinsku korist? Pa to je stečena imovinska korist je zapravo identična onoj koju je prema optužnici navodno ostvario Ivo Sanadera. Razlike su, vidite, kakve. Dakle, radi se o nagodbi, o nekoj neformalnoj nagodbi koja je postignuta sa USKOK-om, o kojoj mi zapravo ništa ne znamo, osim kroz završnu riječ USKOK-a koji je tražio da budu izrečene takve kazne i gdje sud zapravo nije imao niti jedan prigovor, nego je zapravo prema prijedlogu USKOK-a odredio tu kaznu. Što smatrate najspornijim dijelom ove presude? Pa najsporniji dio ove presude je nesporno činjenica da je Ivo Sanader suđen da je primio tih 15 milijuna od Mladena Barišića. Tu postoje zbilja ozbiljni problemi. Naime, Mladen Barišić je iskazivao tijekom istrage 19 puta u USKOK-u i obrana nije mogla biti prisutna obzirom na odredbe Zakona o kaznenom postupku. Nakon toga je 2 puta svjedočio pred sudom i tada je odbio odgovarati na pitanja obrane. Dakle, presuda u odnosu na tih 15 milijuna se zasniva isključivo na iskazu Mladena Barišića, a obrana nije imala mogućnost niti pravo njega ispitati. Radi se o povredi tog konfrontacijskog načela koja je bitna sastavnica zapravo prava na pravično suđenje. I kršenjem takvog prava dovodi se u pitanje cijela presuda. To je nešto što u našoj judikaturi se počinje spominjati kao vrlo ozbiljan problem i već je Vrhovni sud počeo primjenjivati taj stav. I još jedna stvar, to vam također moram reći jer taj dio mislim da je također važan, da je pravo na pravično suđenje Ive Sanadera povrijeđeno i u onom dijelu kad se radi o jednakosti oružja koje je pak druga sastavnica prava na pravično suđenje, jer jednostavno on je od početka suđenja, od početka prethodnog postupka imao zamrznuta sva sredstva. Mi nismo mogli angažirati niti vještake, niti stručne osobe, niti se na bilo koji način proširiti kao tim ili dovesti neke istražitelje. Dakle, vi ste zapravo u situaciji da se bez financijskih sredstava borite sa USKOK-om koji ima apsolutno financijsku logistiku savršenu, jer ima, vidjeli smo da je njima čak i ostalo financijskih sredstava koliko ih imaju i odlično je ekipiran kadrovski. Dakle, svaki predmet zastupa drugi zamjenik.
Znači, u toj situaciji je još je jedna stvar bitna, jer zapravo Sanader nije imao ni mogućnost pripreme obrane, adekvatne pripreme obrane iz razloga što smo imali zaista u svakom trenutku bar 2 ili 3 predmeta. Naravno, očekivano uložit ćete žalbu. Kada očekujete pravomoćnu presudu? Za INA-u MOL još uvijek je nepravomoćna? Za INA-u MOL još uvijek nismo dobili ni poziv za sjednicu drugostupanjskog suda, a prošlo je već 16 mjeseci od kad je izrečena ova nepravomoćna presuda. Dakle, ako slijedimo taj princip, 1,5 godinu nećemo vidjeti ni pravomoćnu presudu u ovom predmetu. Gospođo Sloković, hvala vam na dolasku u ovu posebnu emisiju o aferi Fimi Medija. Izrečena presuda veliki je udarac Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Izjavio je to predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko odmah nakon izricanja presude. Večeras je vrh HDZ-a u Požegi. Tamo je Karamarko odgovarao i na novinarska pitanja. Evo što je među ostalim rekao. Pošto se radi o presedanu, imamo dosta primjera u Europi, u Francuskoj, Njemačkoj, Italiji, gdje su događali ovakvi slučajevi, pa stranke nisu kažnjavane kao kolektivitet. Niti je bacana stigma na čitavo članstvo, kao što se tu pokušava u jednoj, rekao bih, prljavoj političkoj borbi nametnuti neki kompleks. Prema tome, ja sam i danas rekao 2 puta da još uvijek vjerujem u hrvatsko pravosuđe i vjerujem da će Vrhovni sud donijeti prave odluke. Mi kolektivnu odgovornost ne prihvaćamo. Pojedinci koji su krivi za činjenje kaznenih djela moraju odgovarati, ali stranka sigurno ne. Pogledajte ove ljude, tu je negdje oko 1000 ljudi. Jesu to lopovi? Ko ima pravo reći da su lopovi? Ko to ima pravo? 200.000 članova. Tu sam sad rekao i mogu vama ponoviti. 387.000 nezaposlenih. Da li znamo koliko je naših članova među njima? 1/3 hrvatske populacije spada u kategoriju sirotinje. Da li znamo koliko naših članova ima među njima? Pa ćemo ih proglašavati lopovima. Ko to ima pravo? Nitko. Hoćete li u žalbenom postupku mijenjati branitelje? To ne znam u ovom momentu, doista ne bih, to je jedan tehnički detalj. U svakom slučaju u žalbenom postupku moramo biti čvrsti, kvalitetni i vjerujem da hoćemo, kažem. Ako ipak presuda postane pravomoćna, kako ćete platiti oko 30 milijuna? Počeli ste vaše pitanje sa ako. Dakle, idemo opet u hipotezu, a ne bih odgovarao na to. Evo i reakcija na presudu saborskih zastupnika HDZ-a, zastupnika vladajuće koalicije, ali i premijera Zorana Milanovića koji boravi u Australiji. Jednog od najdugovječnijih HDZ-ovaca vijest o nepravomoćnoj presudi njegovoj stranci dočekala je dok je predsjedao sjednicom Saborskog antikorupcijskog vijeća. Telefon mu nije prestajao zvoniti. Hvala lijepa. Vijest nije bila dobra, pa je reakcija bila očekivana. Nema izjava vezi toga. Zašto nema izjava? Nema izjava vezi toga. I drugi HDZ-ovci bez komentara. Ili jako kratki. Pa ne mogu komentirati nepravomoćne presude, a s druge strane predsjednik stranke je sve rekao i nemam tome što dodati. Zato bivši članovi mogu. Bivšoj predsjednici HDZ-a nije bilo svejedno čuti da su baš svi krivi, no u jedno je sigurna. Pa nikakav stranački interes nikada nije važniji od državnog interesa. A da je teško i da nije jednostavno, to svakako. Za njihove postupke, kaže, ne može osjećati odgovornost. Ne možete osjećati odgovornost ako nešto zaista niste primijetili. Vijest je stigla i do premijera u Australiji. Očito će biti žalbi u 2. stupnju Vrhovni sud Republike Hrvatske, a onda možda mogu detaljnije komentirati. Ali ovo sve skupa nam kao društvu ne čini dobro i pitanje je smo li nakon ovoga bolji ljudi i bolje društvo. Premijerovi stranački kolege kažu kako je osramoćena cijela država, a ne samo jedna stranka. I to zato što se na najgrublji mogući način zloupotrijebilo povjerenje birača. Nije vrijeme za likovanje. Činjenica je da smo na određeni način spletom nesretnih okolnosti pokazali da smo imali stranku u Hrvatskoj koja je organizirala, kad je bila na vlasti, tu vrstu kriminala. Stoga u HNS-u smatraju da je za HDZ nematerijalna kazna mnogo veća od one materijalne. Stranka se ne može od ovoga izolirati jer mnoge dobitke, uključujući i moguće osvajanje vlasti, stranka je uspjela postići zahvaljujući očito novcu koji je bio pokraden. A iznos nije malen, stoga će, smatraju laboristi, biti ključno vidjeti sposobnost države da u slučaju pravomoćnosti presude krivcima oduzme ukradeni novac. Mislim da građane ove zemlje manje zanimaju godine zatvora, a više mogućnost da država uzme ono što je opljačkano. Nije imovina jedini mogući problem. Prema Zakonu o političkim strankama, stranke su obavezne poštivati zakone i Ustav Republike Hrvatske. U suprotnom može im prijetiti brisanje iz registra političkih stranaka.
Za sada takav scenarij nije izgledan. I onako je za političare najveći sud rezultat na izborima. U studiju sada pozdravljam predstavnika HDZ-a, akademika Željka Reinera, potpredsjednika Sabora i HDZ-ovog saborskog zastupnika. Dobar vam večer, dobro nam došli. Dobro večer. Gdje ste danas slušali presudu? U središnjici stranke. Koliko vas je bilo? Jeste bili sami, vi predsjednik Karamarko? Bio je predsjednik Karamarko, bio je glavni tajnik i bilo nas je nekoliko i naravno da smo sa velikom zanimanjem slušali presudu. Kako ste primili presudu? Pa mi smo apsolutno uvjereni da nismo odgovorni kao stranka i naravno da ćemo se žaliti na ovu nepravomoćnu presudu. Naglašavam da se radi o nepravomoćnoj presudi. Postoji jedna vrlo važna činjenica. Ta presuda je presedan. Ona je presedan ne samo u Hrvatskoj, nego i u europskoj pravnoj praksi, jer nikada do sada jedna politička stranka nije bila kazneno odgovorna kao stranka. Naravno, pojedinci koji naprave nešto što se ne smije, uvijek i svugdje moraju odgovarati. Međutim, činjenica je da je ovo prvi puta da se događa, ponavljam, ne samo u Hrvatskoj, nego uopće u Europi, da je jedna politička stranka kazneno proglašena ili pokušava se proglasiti kazneno odgovornom. Prema tome vidjet ćemo naravno šta će se dogoditi na drugostupanjskom postupku. Uvjereni smo naravno da mi kao stranka nismo i ne možemo biti odgovorni. Ovo je zasigurno izuzetno težak dan za Hrvatsku demokratsku zajednicu. U godini smo u kojoj su europarlamentarni izbori, potkraj godine predsjednički izbori. Na koji ćete način sanirati eventualnu štetu, političku štetu? Pa ja moram vrlo jasno reći da mi nikad nećemo prihvatiti koncept kolektivne odgovornosti. Ta vremena kolektivne odgovornosti su odavno iza nas i sasvim sigurno da više od 200.000 članova HDZ-a koji su pošteni ljudi, koji su radini ljudi, koji sigurno nisu ništa uzeli što nisu smjeli uzeti i zbog toga sasvim sigurno nemaju nikakvog razloga osjećati se odgovornim. Prema tome, na neki način tvrditi da su oni odgovorni, a oni su stranka. Stranka su njeni članovi. Više od 200.000 poštenih radinih ljudi, od kojih mnogi vrlo teško danas žive, od kojih su mnogi, kao što je rekao i predsjednik stranke, među onih gotovo 400.000 nezaposlenih, od kojih su mnogi oni koji čekaju u redovima pred javnim kuhinjama, koji su mnogi oni koji kopaju po kontejnerima za smeće, za što sve nije odgovorna HDZ nego sadašnja vlada. Prema tome, ti ljudi uistinu nemaju nikakvog razloga osjećati se niti odgovorni, niti zapravo na bilo koji način poniženi ili povrijeđeni sa ovim. Očekujete li da će ova presuda naštetiti uspjehu stranke, prije svega na europarlamentarnim izborima? Mislim da to sasvim sigurno neće biti tako, jer i naši građani shvaćaju da ne može biti, ponavljam, kolektivne odgovornosti i da ljudi koji apsolutno nikakve veze sa tim nisu imali, ne mogu ni na koji način naravno biti ni odgovorni. Prema tome, mislim da naravno će svi shvatiti o čemu se ovdje radi. Kako gledate na izjavu sutkinje Čalić da je ova presuda svojevrsna zadovoljština opljačkanom narodu jer su počinitelji kažnjeni, a otuđeno moraju vratiti? Pa čini mi se da bi bilo korektno ne komentirati nepravomoćne presude, pa pogotovo ne bih komentirao izjavu sutkinje. Mislim da to nije korektno. Ponavljam, tim više što se radi o nepravomoćnoj presudi. Vidjet ćemo šta će se dogoditi u daljnjem postupku. Mi smo uvjereni da će ishod konačno biti sasvim drugačiji. Ako presuda, čuli smo i predsjednik Karamarko rekao ako, ali moram reći ako, presuda postane pravomoćna, HDZ u proračun mora vratiti oko 17 milijuna kuna, 5 milijuna kazne. Kako ćete namaknuti ta sredstva?
Možemo li našim gledateljima zapravo objasniti, to smo i prije emisije razgovarali, što je tih 17 milijuna kuna? Je li dio toga već vraćen? Prvo, ja bih htio jasno reći da kad govorimo o tome, govorimo o nečem hipotetskom u što mi ne vjerujemo. Mi vjerujemo, i naravno da ćemo se žaliti, i mi vjerujemo da će krajnji ishod biti sasvim drugačiji. Prema tome, to moram odmah na početku reći. Međutim, činjenica jest da naša vrijednost HDZ-a nisu nekretnine, nije novac koji HDZ ovaj čas ima, ne u prevelikoj količini. Naša vrijednost su naši članovi. Članovi koji vjeruju HDZ-u, članovi koji vjeruju onom HDZ-u koji je bio na čelu stvaranja Hrvatske države, na čelu onih koji su obranili Hrvatsku državu. To su članovi koji pošteno, domoljubno rade za Hrvatsku, simpatizeri HDZ-a, i uz njihovu pomoć mi smo uvjereni da ćemo pobijediti i na ovim izborima za Europski parlament i na svim sljedećim izborima. Oko iznosa možemo li objasniti što je već vraćeno? Onaj novac koji je pronašao bivši tajnik? Dio novca na kraju, kao što je i u izreci bilo rečeno, je vraćen. Dio novca se tvrdi da bi se trebalo vratiti, ali ponavljam, sačekajmo nastavak procesa, vidjet ćemo kakav će on izgledati. Mi smo uvjereni da nismo odgovorni. Je li presuda došla u pravom trenutku, u pravom tajmingu? Pa ja o tajmingu presude ne bih htio sad govoriti, kao što ćemo vidjeti isto tako kad će se donijeti i... A pravomoćna koja bi mogla biti za godinu, dvije? Kada bi mogli biti odnosno kada su najavljeni parlamentarni izbori prema rasporedu? Pa i to je stvar spekulacije, prema tome sačekajmo šta će se dogoditi, kad će se dogoditi. Ponavljam... Hoće li to napraviti štetu stranci u tom trenutku? Ponovo kažem, ne bih spekulirao, radi se o nepravomoćnoj presudi i čini mi se da zapravo tenzije dižu i značenje tome daju oni koji bi htjeli ostvariti političku korist na štetu HDZ-a, ali im to neće uspjeti. Čuli smo sada i od vas i od predsjednika Karamarka tijekom dana da će se HDZ na ovu nepravomoćnu presudu žaliti. Možete li dobiti ovu pravnu bitku? Vjerujete li u neovisno pravosuđe? Mi uvijek vjerujemo u neovisnost pravosuđa, jer bojim se da bi nas sve skupa kao društvo dovelo u neku vrlo nezgodnu situaciju kad ne bismo vjerovali u neovisnost pravosuđa. Mi u to vjerujemo, mi podupiremo neovisnost pravosuđa, a i uvjereni smo upravo zato što znamo da nismo kao stranka, kao cjelina, kao članstvo odgovorni. Naravno da ćemo se na ovu nepravomoćnu presudu žaliti i uvjereni smo da će krajnji ishod biti sasvim drugačiji od ovoga. Gospodine Reiner, hvala vam na dolasku u ovu posebnu emisiju. Hvala vam. Optužnica za aferu Fimi Media najopsežnija je u povijesti hrvatskog pravosuđa. Ima 565 stranica, a cijeli spis rekordnih 70.000 stranica. Tijekom dvogodišnjeg suđenja u sudnici se izredalo 196 svjedoka. Kao što je poznato, novcem državnih institucija i tvrtki kupovani su mediji, koalicijski partneri, plaćani nastup estradnih zvijezda u HDZ-ovoj predizbornoj kampanji. Novcem su se plaćale i Sanaderove umjetnine i krstarenja, a neke od najzanimljivijih detalja iz ovog suđenja, koje je trajalo 2 godine, donosi Eugen Husak. Mi smo bili vjerni dok su drugi pričali, radili noću dok su oni sanjali. U travnju 2012. HDZ-ova budnica poprimila je drukčiji smisao. Počelo je suđenje za aferu Fimi Media. Na optuženičkoj klupi Ivo Sanader, HDZ i stranački operativci. Okrivljenik Ivo Sanader taj koji je odredio zadatak kriminalnog udruženja i to kao nelegalno stjecanje sredstava i prikrivanje prihoda okrivljene Hrvatske demokratske zajednice i iz istih financiranja njenih potreba. U crnom fondu HDZ-a završila su 32, a u Sanaderovu džepu 15 milijuna kuna. Ne smatram se ni po jednoj točci optužbe krivim i smatram da je konstrukcija. No konstrukcija koju je sam izgradio za izvlačenje novca nije izdržala pod USKOK-ovim naletima. Već prvi dan suđenja svi pomagači, osim Ratka Mačeka, priznaju grijehe. Drugo optuženi Mladen Barišić. Da, smatram se krivim. U HDZ-u tvrde da nisu imali pojma o crnom fondu, a ni koristi od njega.
Plaćanje pjevača, pogotovo da ne pjevaju, nešto što je suprotno interesima. Zbog interesa rasvjetljivanja afere, u sudnici je ono što zna otpjevalo 196 svjedoka. Svjedočili su pjevači, obitelj, prijatelji, direktori javnih tvrtki, HDZ-ovi čelnici. Ma čuo sam ja negdje za neku Fimi Mediju, ali ja o njoj nisam imao nikakav pojam. Slične iskaze čuli smo od estradnih zvijezda koje su za novac vjerno služile HDZ-u u pridobivanju glasačkih emocija. Jesi zadovoljan, predsjedniče? Jesam. No Sanader nije zadovoljan stalnim propitivanjem nerazmjera između njegove plaće i imovine. Objašnjava kako se postaje bogat. Nisam bio u prilici platiti ručak 20 godina, a ne nisam platio ručak. Zato jer sam, škot. Nije zato bio škrt u davanju političkih savjeta. U svjedočenju Mladena Barišića doznali smo kako je Sanader Jadranki Kosor otkrio pobjedničku izbornu formulu. Izbori se dobivaju sa 2/3 sredstava ispod stola, a sa 1/3 sredstava na stolu. Obrana je upozoravala kako suđenje počiva na upitnim iskazima ljudi koji pokušavaju spasiti vlastitu kožu prebacujući sve na Sanadera. Šta je tu istina? Jesam li ja najveći kriminalac u hrvatskoj povijesti? Ne znamo, ali se zna da je sudski spis u ovoj aferi imao 48.000 stranica, a suđenje je trajalo točno 688 dana. U našem studiju već su novi gosti, dr. Renato Matić, sociolog, dobro večer, dobro nam došli. I iz GONG-a Dragan Zelić, dobro večer i dobro nam došli. Gospodine Zeliću, suđenje, evo, ponovili smo već nekoliko puta, trajalo 2 godine. Pretpostavljam da ste očekivali osuđujuće presude vi u GONG-u. Je li ovo svojevrsna poruka svim ostalim političkim strankama na hrvatskoj političkoj pozornici? Pa, dakle, očekivali smo ovakve presude. Mislim da je napokon došlo vrijeme da se kaže što je bilo zadnjih nekoliko godina. Nažalost, ovo nisu nove stvari. O ovom se govorilo 2007. godine. GONG je upozoravao, mnogi novinari su upozoravali, neki novinari su ostali bez posla zbog tih upozorenja, treba je to reći. Mi smo primjerice rekli da su parlamentarni izbori 2007. bili netransparentni jer financiranje izborne kampanje HDZ-a je bilo netransparentno. Nitko nije reagirao, dakle svi su šutjeli. Reći vam samo jednu anegdotu. Oko 2006. godine, mislim da je bilo u 2006. godini, 2-3 ministara iz tadašnje Sanaderove vlade je pozvalo kolegicu i mene, dakle na sastanak, da im pojasnimo zašto je bitno regulirati financiranje izborne kampanje i financiranje političkih stranaka. Dakle, i tu ste vi posumnjali već. Dakle, mislim, to je bilo očito. Dakle, sve se znalo, međutim nije se reagiralo. I ono što sada možemo reći je, nadamo se da će sve političke stranke itekako dobro razmisliti prije nego što se budu upuštale ovakve nedozvoljene avanture. Vidite kuda ovo vodi, dakle to se ne isplati. Ali isto tako članovi stranaka, tijela stranaka moraju biti revna i dići glas protiv onoga što im radi predsjednik ili neki drugi nestašni u tim političkim strankama. Dakle, mi se nadamo da su se neke stvari naučile. Ono što je bitno je gledati u budućnost, to jest preventivno djelovati u borbi protiv korupcije, dakle boriti se protiv korupcije, ali ulagati u prevenciju korupcije. To nije trošak, moraju se naći sredstva za prevenciju korupcije i ova vlada i svaka vlada moraju jasno reći da im je to jedan od prioriteta prevencija korupcije. Gospodine Matiću, je li ovo zadovoljština napaćenom narodu? Volio bih reći da je. I volio bih reći da se nešto stvarno veliko i značajno dogodilo. Dakle, prije 688 dana kad smo tu sjedili, na samom početku rekao sam da će... Prije 2 godine. Da će zapravo stvari krenuti na bolje. Ako ovo bude samo početak lanca razotkrivanja i početak lanca gdje će pravosuđe potpuno neovisno i potpuno izvan svake dnevne politike raditi i djelovati, potom da će ovo biti početak nečeg vrlo značajnog ako se građani u međuvremenu i putem medija do te mjere zapravo se podigne svijest o tome da je korupcija i da je kriminal neovisan u mojoj svijesti o tome tko je akter. I treće, da će
biti dobro ako lik jedne relativno velike ribe ne prekrije kitove i morske pse tamo negdje u daljini. Bojim se da se ništa od toga nije dogodilo. Dogodilo se, dakle, moj nekakav odgovor na vaše pitanje bi bio simbolički se nešto dogodilo i to je bolje išta nego ništa. Međutim, ništa od ovih stvari, kad pogledate samo danas kako su ljudi su reagirali isto kao i prije 5 i prije 10 i prije 15 godina. Po simpatiji, odnosno po nekakvom prethodnom opredjeljenju. Prema tome, u pravosudnom smislu i demokratskom razvoju društva se nismo maknuli od 1928. kad je Tito onako ponosno rekao: za mene vrijedi samo sud moje partije. Danas svi članovi svih stranaka otprilike na taj način razmišljaju kada je hrvatsko pravosuđe u pitanju, a građani o tome da i ne govorimo. Dakle, ništa se tu nije promijenilo, prema tome volio bih da mogu imati nekakav, recimo, pozitivni komentar. Gospodine Zeliću? Dakle, načinjena je neka šteta, mislim velika šteta, izvukli su se milijuni kuna javnog novca. Međutim, ono što mi se čini da je velika šteta, što je za vrijeme vladavine Sanadera, a možda čak i tijekom 90-ih se radila nekakva podloga da se gradi to koruptivno društvo. Dakle, da postaju normalni obrasci ponašanja, klijentelizam, nepotizam, i mislim da ćemo se kao društvo vrlo teško iz toga izvući. Sve buduće vlade, svi mi kao građani ćemo morati itekako ulagati da iskorijenimo tu korupciju. Naravno, uvijek će i biti, ali na minimalnu mjeru. Ja se sjećam jednom, gospođa Mani Gotovac je rekla da je Ivo Sanader zavodio građane. Isto tako treba imati na umu da je Ivo Sanader i HDZ, dakle njegova ekipa, su bili izabrani. Naravno, bilo je problema s financiranjem kampanje, ali, dakle, građani ne smiju više dopustiti da ih jedna vlast zavodi. Dakle, moraju kritički propitivati svaku vlast. Ali imamo slučaj županice Sisačko-moslavačke Merzel ovih dana. Dakle, to je pojam o političkoj odgovornosti. Dakle, imamo danas reakciju HDZ-a gdje isto imamo pojam političke odgovornosti, može se gledati kroz političku odgovornost. Dakle, jednu reakciju kukavičku gdje HDZ imao priliku da jasno reagira, jasno se pospe pepelom i da kaže da takve stvari nisu dopuštene i da je to nekakav novi HDZ o kojem oni govore. Isto tako, naravno, imamo i slučaj županice gdje se shvaća politička odgovornost na krivi način i tu naravno imamo i... Nadan Vidošević? Naravno, dakle imamo odgovornost političkih stranaka. Međutim, kaže se da ima korupciju u svakoj vlasti. Međutim, treba razlikovati kada ta korupcija je sustavna, kada je pokreće, dakle kada je motor korupcije sam premijer i neki ljudi oko njega, a kada su slučajevi koji se događaju i naravno treba osuditi kada se takve stvari prešućuju i odobravaju unutar stranaka. Kolika je politička šteta današnjom presudom nanesena samom HDZ-u? Pa to ćemo vidjeti na sljedećim izborima. Ne znam, ja mislim da HDZ će imati jednu stabilnu potporu koju ima do sada, da im to njihovi birači neće zamjeriti. Jer mislim, opet kažem, govorilo se 2007. o svim tim problemima, u javnosti se govorilo. Očito birači HDZ-a tada to nisu zamjerili. Naravno, treba imati na umu i situaciju u medijima. PDV koji je bio smanjen sa 22% na 10%, ako se sjetimo novinama. Dakle, bilo je tu i drugih faktora osim građana. Međutim, ono što treba reći je da svaki član stranke, bio on običan član ili obnašao nekakve funkcije i dužnosti u političkoj stranci, treba biti svjestan svoje odgovornosti. I kad uoči neke nepravilnosti, dužnost mu je da digne ruku i da kaže, da postavlja pitanja. Gospodine Matiću, hoće li ova presuda promijeniti način razmišljanja onih koji obnašaju vlast, otvoriti neko novo razdoblje? Ima li nade da će ova presuda postati upozorenje svima koji se bave politikom, ali i javnim poslom općenito? Pa da pitate ljude, recimo, iz vladajuće strukture, oni bi rekli to se na nas ne odnosi, mi nismo korumpirani, naprosto mi mislimo da je to pravedno što se dogodilo, dakle, stranci koje se dogodilo, prema tome ne. Dakle, radi se o tome da nitko u Hrvatskoj, zapravo malo ljudi u Hrvatskoj razumije što je to struktura korupcije. Naprosto to nisu ljudi koji nešto čine, nego je to sustav. Dakle, to su pravila, to su obrasci. To je prije svega političko kadroviranje. Ja sam dakle, u to doba kada smo razgovarali, ja sam rekao da je motor korupcije političko kadroviranje, jer ti ne možeš naprosto biti postavljen odozgo, a biti lojalan onima koji
kojima zapravo koji te plaćaju. Lojalan si onome ko te postavio. Dakle, to je sukob interesa odmah. To ljudima u ovoj novoj vlasti također nije bilo jasno, niti im je jasno. Oni vjerojatno misle da se ova cijela priča na njih ne odnosi. I zato mi kao društvo imamo problem. Jer svako će reći za svoje, mi smo pošteni, to se na nas ne odnosi. A ako nam se ovako nešto dogodi, to je progon, to je zadiranje u pravo mišljenja, u demokratske slobode i tome slično. Damir Kajin kaže da svaka stranka ima svoju Fimi mediju. Slažete li se s time? Nisam član jedne stranke, ali Damir Kajin kao političar zna vjerojatno i zna ubosti nekada doista tamo gdje bi se većina trebala češati, ali kažem, ne poznajem strukturu stranaka, ali način na koji djeluju gotovo sigurno ukazuje da, ako ne Fimi medija, a ona nekakva medija u svakom slučaju koju bi trebalo istražiti. Što kaže GONG? Mislim, moramo dobiti jača uvjeravanja od svih vladi, kako na nacionalnoj razini, tako i na lokalnoj, da se upravo sada u ovo vrijeme ne događaju možda neke male Fimi medije bilo gdje. Sjetimo se lokalnih izbora 2013. godine, dakle i tu su se događale određene muljaže. Evo, spominjani slučajevi u Istri, u gradu Zagrebu je bilo problema, međutim opet se nije reagiralo. Dakle, na neki način birači su honorirali one kandidate za koje su bile itekako vrlo ozbiljne priče i optužnice, dakle, da nisu radili u skladu sa zakonom. Vratimo se na današnju presudu. Što bi HDZ kao stranka mora učiniti da umanji ili ublaži ovu političku štetu? Pa HDZ treba biti svjestan svoje odgovornosti, jednostavno priznati svoju odgovornost, ispričati se svim građanima. Dakle, neki građani imaju opravdan osjećaj da im je ukradeno nekoliko godina života, moguće biti patetičan. Dakle, ispričati se građanima, dati jamstva da se to više neće dogoditi i stoički podnijeti sankciju. Dakle, naravno, ovo je sada nepravomoćna presuda. Ukoliko bude pravomoćna presuda, oni moraju priznati tu presudu, inače će biti protisistemska stranka, tako da, evo, nadamo se da se neće igrati takvim stvarima. Trebaju biti svjesni svoje odgovornosti. Naime, ne smijemo zaboraviti da je predsjednik stranke HDZ-a, gospodin Karamarko, bio član Sanaderove vlade. Dakle, minimum je da se ispriča građanima. Isto tako, prije tog je bio na čelu obavještajnih službi. Dakle, nije tu u potpunosti točna teza o novom HDZ-u. Neću ulaziti u program, ali na toj načelnoj razini moraju i drugi neki članovi HDZ-a koji su bili u vrijeme Sanadera u njegovoj vladi, moraju priznati odgovornost i ukoliko se žele dalje baviti politikom, dakle reći, evo, oprostite nam, trebali smo znati. Dakle, posao im je bio da znaju i da reagiraju. Napravili smo propust i tražimo vašu potporu da idemo dalje. Gospodine Matiću, oko političke štete? Pa, mislim, radi se o tome da ovo nije presuda ljudima, dakle, svim članovima HDZ-a, to je naprosto presuda jednom pravnom subjektu. Kao što sam ja individualno pravni subjekt, tako je određena stranka pravni subjekt u smislu one odgovornosti koju preuzimaju ljudi koji donose odluke. Dakle, ovo nije presuda stranci kao takvoj. To je naprosto presuda jednoj grupi ljudi koja je bila, dokazano na sudu, je bila nekakva interesna skupina. Ono što tu doista stvarno, i mislim da time treba na neki način, dakle, kogod je danas kao građanin zaključio, dakle, nisam do sada donosio nikakve presude i odluke. Danas, dakle, jedna vrhovna institucija, Hrvatski sud, pravosuđe je reklo svoje, prema tome ja mislim da tome trebam vjerovati, mislim da je na pravom putu. Svi ostali koji su od početka rekli krivi su ili nisu krivi, naprosto su danas isto zadržali to mišljenje i to u smislu nekakve političke štete, gubitka glasova, mislim da to kod nas ne funkcionira. Koliki su razmjeri korupcije u Hrvatskoj? Hrvatsko društvo je tvornica za proizvodnju korupcije i to sam isto, eto, budući da se time bavim, par puta ponovio. Dakle, riječ je naprosto o sustavu.
o naslijeđenim totalitarnim pravilima, o tome da u svakom trenutku politički akter ima presudnu ulogu nad stručnim akterom, nad ekonomskim akterom, dok takvo stanje traje, dakle i dok je stranka koja vlada može postavljati svoje ljude i govoriti da su to profesionalci i kada dođu oni drugi da postave svoje da kažu to su profesionalci, mi smo naprosto društvo koje je premreženo korupcijom, o čemu zapravo najbolje govore podaci kad se hrvatsko društvo procjenjuje negdje izvana. Dakle, tamo nema naprosto muljaže. Zato će biti posla kod vas u Gongu. Završno, nažalost, za kraj. Evo, dakle, treba krenuti od ozgo. Dakle, vlast svojim primjerom mora dati građanima jasne poruke kako društvo želi, to jest kako se treba ponašati i u svojim redovima sankcionirati one koji krše pravila igre. Ja se nadam da su sve političke stranke danas nešto naučile iz ovog, da će naučiti u budućnosti, da se ovakve stvari neće ponavljati, a da će birači kada budu išli na izbore dobro paziti i promisliti za koga će glasati. Hvala vam, gospodo, na dolasku u ovu posebnu emisiju o nepravomoćnoj presudi u slučaju Fimi Media. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti što ste bili s nama u proteklih 50 minuta. Ostanite uz 4. program. Ugodan nam nastavak večeri. Doviđenja.